Ispred turističke zajednice grada Tuzle, ali i grada Tuzla, evo danas otvaramo manifestaciju Zima u Tuzli 2021. godine, koju smo evo u proteklih nekoliko sedmica i mjeseci pripremali zajedno sa našim partnerima, sa javno-komunalnim preduzećem Saobraćaj i komunikacije, sa komunalcem i sa svim drugim partnerima, prvenstveno obrtnicima i ugostiteljima, kojima smo i ove godine omogućili da koriste 20 mobilnih kućica na Trgu Slobode, na ovom, kao što vidite iza nas, gdje su i postavljene kućice, i putem javnog poziva smo pozvali ugostitelje da iskažu svoj interes, a putem udruženja obrtnika grada Tuzle smo uključili i obrtnike, stare tradicionalne zanate, kako bismo obogatili ovu turističku ponudu grada Tuzle i u zimskom periodu, naročito što su praznici ispred nas, i trudili smo se da evo ipak kreiramo neki zabavni sadržaj za sve naše građanke i građane, ali i posjetitelje grada Tuzle, kako bismo ovaj sumorni period ipak učinili malo radosnijim i blistavijim, i da u ova teška vremena ipak poštivajući sve higijensko-epidemiološke mjere omogućimo zabavni sadržaj za sve naše građanke i građane.